Kako da obavi molitvu onako kako je to radio poslanik, mir i spas neka je na njega? Odgovor osoba mora da ima namjeru i da je uskladi u svom srcu pre same molitve. Kada bude spremna da obavi molitvu, okrenut će svoje lice prema Kjabi u Meki, što je obaveza kako u propisanim, tako i u dobrovoljnim molitvama, baš kao što je poslanik mir i spas neka je na njega to radio trebali bi da obavite molitvu stojeći, a ako niste u mogućnosti, onda obavite molitvu sedeći. Ako niste u mogućnosti sedeći, onda možete ležeći na stranu. Ovo se misli kada osoba kada osobi zdravlje ne dozvoljava i pričinjava je poteškoću da molitvu obavi u stojećem položaju. Onda ćete otpočeti molitvu u rečima Allahu Ekber, što znači Bog je najveći, podižući ruke tom prilikom u visini ušiju ili ramena. Ne pre, niti nakon izgovora, gledajući sve vrijeme u mesto gde ćete pasti licem na tle. Nakon izgovaranja reči Bog najveći, stavit ćete svoje ruke na prsa, desna ruka preko vrha, leve. Ovo važi kako za muškarce, tako i za žene. Pre nego što započnete recitaciju Korana, trebate da otpočnete učenje molitve koja je autentičnim putem prenesena od poslanika miri spasnika na njega, a koja glasi Subhanak Allahumma wa bihamdik wa tabarak esmuk wa ta'ala wa la ilaha gajruk. što u prevodu znači slava tebi pripada Bože moj i neka si uvek hvaljen slavljeno je tvoje ime uzvišena je tvoja veličina i nema drugog božanstva osim tebe nakon ove početne molitve treba da tražite od Boga zaštitu od proklete sotone rečima a'udhu billahi mine shaitonir rođim što znači tražimo od Boga da me zaštiti od proklete sotone. Nakon toga ćete reći Bismillahirrahmanirrahim u ime Boga milostivog samilostom. Nakon toga ćete recitovati početno poglavlje iz Kur'ana El Fatiha otvaranje koja se recituje na svakoj celini u molitvi. Preporučeno je recitovati neko drugo poglavlje nakon poglavlje El Fatiha. Nakon recitacije ćete za trenutak da učutite potom ćete podignuti ruke na isti način kao i prilikom od molitve i otići na pregimanje stavit ćete šake na svoja kolena razdvojenih prstiju obuhvatajući na taj način svoja kolena leđa ćete držati uspravna paralelno sa zemljom i svoju glavu ravno sa leđima laktove ćete odvojiti od kukova u tom smirenom položaju pregimanja izgovorit ćete subhan azim neka si slavljeni veliki gospodo moj. Poželjno je da se to izgovori tri puta. Također je preporučeno da se izgovore drugi prenešeni vidovi spominjanja Boga koji su preneseni od Božijeg poslanika Mohameda, mir i neka njega, u ovom položaju, to jest pregibanju. Kada se podignemo i uspravimo sa pregibanja, izgovorit ćemo Semi Allahu limen hamide. Bog čuje onoga koji ga hvali. Bilo da obavljamo molitvu zajedno sa drugima ili pojedinačno. Podignućete ruke u ovoj situaciji kao i kod odpočinjanja molitve uz osjećaj smirenosti sve dok se svaka kos ne vrati na svoje mesto. Stavljajući pritom svoje šake na prsa i izgovarajući Rabbena, walak alhamd, gospodaru naš, tebi hvala. Bilo da obavljate molitvu sami ili da vi predvodite molitvu ili da se nalazite iz onog koji predvodi molitvu. Nakon toga ćete pasti Niči se licem na tle izgovarajući Allahu Ekber, Bog je najveći, spuštajući svoja kolena na zemlju pre svojih ruku. A ako vam to ne pričinjava poteškoću, ako da, onda možete spustiti prvo svoje ruke pa onda kolena. U tom položaju, oslanjajući se na svoje dlanove raširenih ruku i ravnu sa ramenima, u pravcu ušiju spojnih prstiju kao i spojenim petama i povijenim prstima na stopalima okrenutih prema Kjabju Meki, Tom prilikom oslanjanje treba da bude na svim delovima tela, uključujući čelo, nos, planove, kolena i stina stopalima. Tada treba da izgovorimo Subhana Rabbi ala neka si slavljen moj najveći gospodaru. je da se izgovori tri i više puta. Također je preporučeno da se izgovori drugi prenešeni vidovi spominjanja Boga od Božijeg poslanika Muhammeda, miri spas neka je na njega, u ovom položaju, to jest padanjem lice licem na tle. Također je poželjeno da povećamo spominjenje Boga u ovom položaju zato što je to mesto kada postoje velika mogućnost da nam molitve budu uslišene od Boga. Nakon toga ćete podići glavu izgovarajući reči Allahu Ekber, Bog je najveći, i ostaćete u klečećem položaju smireni. Sve dok se svaka kost ne vrati na svoje mesto, sedeći na svojem podvijenom levom stopalom, dok ćete svoje desno stopalo držati uspravno podvijenih prstiju okrenutih prema kjabi u meki. Svoje dlanove ćete staviti na butinam od kolena. U ovom položaju ćete izgovoriti rabbi firli, rabbi firli, što znači Bože oprosti mi, Bože oprosti mi. Ili možete reći, re, reći rabbi hfirli, warhamni, wahdini, wajburni, warzukni. Bože moj oprosti mi, smiluj mi se, uputi me, ojačaj me, zaštiti mi, i me ili bilo koji drugi prenešeni vid spominjanja Boga od Božijeg poslanika Muhammeda miri spas i na njega između dva padanja licem na tle nakon toga ćete ponovo izgovoriti reči Allahu ekver Bog je najveć i pasti licem na tle i uraditi sve isto kao prilikom prvog padanja licem na tle kada budete podigli glavu drugi put i budete nameravali da ustanete na drugu celinu molitve, izgovorit ćete reći Allahu Ekber, Bog je najveći. Ponekad se možete kratko zadržati u sedećem položaju, poput sedenja između dva padanja licem na tle, koje se naziva sedenje predaha. Ako ga ne obavite, nema smetnje, a i on ne iziskuje nikakvu posebnu molitvu ili spominjanje Boga. Nakon što ustanete na drugu celinu molitve, oslanjajući se na kolena, ako vam ne pričinjava poteškoću, a ako vam pričinjava, onda možete da se oslanite na zemlju na isti način kao što ste uradili na prvoj celini molitve, osim što nećete recitovati početnu molitvu, to jest subhaneke. Kada završite sa drugom celinom, ostaćete da svedite na način kao što smo spomenuli ranije između dva padanja licem na tle. Desni dlan ćete staviti na butinu desne noge kod kolena, levi dlan ćete staviti na butinu desne noge kod kolena, s tim što ćete ispružiti kaži prst, a sa srednjim prstom i palcom ćete napraviti krug pokazivajući u smjeru keabe, kao znak iskazivanja monoteizma i izdvajanja Boga u obredoslovlju. Nakon toga ćete recitovati Etehijatu lillahi, wassalawatu, wattaibatu, assalamu alaike ayuhen nabiju, wa u assalamu alaina wa na ibadillahi salihin, ašhedu an la ilaha ilallah, ašhedu anna muhammedan, abduhu wa rasulu, što znači najlepši pozdravi Bogu, blagoslovi i dobro, mir tebi verovesniče Božja milost i njegova blagodat neka je na tebe, mir nama i dobrim Božjim robovima, svedočim da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim Allaha i svedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Nakon toga ćete ustati na treću celine molitve. Ako molitva ima četiri celine, onda ćete prilikom ustajanja na treću podignuti ruke u visini uši ramena izgovarajući tom prilikom Allahu Ekber, Bog je najveći. Ruke ćete staviti na prsa, kao što je ranije pojašnjenju. Ovdje ćete samo da recitujete poglavlje otvaranje, odnosno al-Fatiha. Ako povremeno recitujete dodatno nešto nakon poglavlja otvaranja, na trećoj i četvrtoj celini podnevske molitve, to nije, to nije problem. Nakon što ste završili sa trećom celinom, ustaćete na četvrtu celinu i uradit ćete sve isto kao što ste uradili na drugoj. Nakon toga ćete sesti na posljednjem sedenju, obavit ćete sve radnje kao što ste obavili na prvom sedenju. Međutim, svoje levo stopalo ćete pružiti tako što ćete ga staviti ispod desnog nožnog zgloba, na taj način da viri sa desne strane, držeći svoje desno stopalo uspravnim i ravnim na zemlju. Tom prilikom ćete recitovati etehijatu, koju smo malo pre spomenuli, zajedno sa blagoslovima na poslanika Muhameda, Miri spas, neka je na njega, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salli ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barak ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidu majid. Bože moj, smiluj se Muhammedu i njegovom potomstvu. Kao što si se smilo Abrahamu i njegovom potomstvu, zaista si ti uzvišen i plemenit. Bože moj, blagoslovi Muhammeda i njegovo potomstvo, kao što si blagoslovi Abrahama i njegovo potomstvo, zaista si ti uzvišen i plemenit. Nakon toga ćete tražiti od Boga, da vas zaštiti od četiri stvari bože moj kod tebe tražim zaštitu od kazne u grobu kazne u paklu iskušenje u životu i na smrti iskušenja mesije lažljivca nakon toga ćete učiti molitvu za sebe tražeći ono što će vam koristiti za vašu veru i za ovo svetske stvari na kraju ćete okrenuti glavu ka desnom ramenu toliko da vam se vidi lice izgovarajući Assalamu alaikum wa rahmetullah. Neka je Boži spas i milost na nas. Na isti način ćete to uraditi i na levu stranu. S ovim se vaša molitva završava.